Nakon što je pročelnik jedinstvenog upravnog odjela općine Župa Dubrovačka Jure Marić, gostujući u emisiji Točka gledišta, uputio oštre kritike oporbenim vijećnicima, te ih prozvao za nisku razinu političke komunikacije, i župke su odgovorili kako izjave pročelnika Marića zvuče kao završni karnevalski govor. Marić poručuje, na tu razinu komunikacije se neće spuštati. Pa mislim, ne znam stvarno što bi tu trebao komentirati. Ne znam zašto se gospodin Milosavić osjetio prozvanim. Priliku za argumente i za razgovor su imali u emisiji u koju nisu htjeli doći, a o razini komunikacije mislim da nemam potrebe ja išta govoriti. On je jučer sve rekao kakva je razina komunikacije, stvarno ne bi trošio više sekunde vremena na takve teme. Iz župske oporbe poručili su kako je izvježbana retorika aktualne općinske vlasti već godinama ista. Marić tvrdi kako su takve izjave oporbenih vijećnika rezultat manjka argumenata i znanja. To je njihov problem, zašto oni nešto razumiju, ne razumiju, pitaju, ne pitaju, to ostavite njima. To je meni problem kad neko neće argumentirano razgovarati o projektu i provjeriti zašto nešto ide jednim bržim ili lakšim tempom, zašto se nešto realizira ili ne realizira. To su sve problemi koji se rješavaju dnevno u sklopu općine i svih odsjeka, tako da ne vidim jednostavno mjesta za takvu argumentaciju, neosnovana i neopravdana. Što se tiče realizacije kapitalnih općinskih projekata, Marić poručuje kako oporbenim vijećnicima izgleda još uvijek nije jasno kako stvari funkcioniraju. Pa dobro, to je njima posao, predizborno je vrijeme, pravo na kritiku ima svako, već smo spomenuli, znači jedino stat na par mjeseci da nemamo prigovore, da se sve radi pred izbore, napraviti pauzu, to bi bilo valjda jedino rješenje za opravdavanje. Projekt imaju svoj tijek, nisu baš jednostavni, tako da nešto će biti gotovo sad, nešto će se nastaviti dalje, previše i problema i projekata da bi mogli tako jednostavno to rezimirati da se to radi samo za izbore. Pročelnik jedinstvenog upravnog odjela poručuje kako ga predizborno politikanstvo i prepucavanje ne zanimaju, zbog čega ni sam, kako objašnjava, nije član političke stranke.